Ekipa, trebam vašu malu pomoć. Hoćemo li ovu pozadinu? Ne. Ovu? Ova je sjajna. Ne. Onda, ova? Oh, to je ta. Hvala. Igramo se, igramo se! Jeee! Pozdrav ekipa, dobrodošli u novi video. Danas snimamo video sa pjesmom Neka igra nikad ne prestane. Neka igra nikad ne prestane upravo zato što na YouTube kanalu Dječje televizije ova pjesma visoko kotira na top listi. Zato ovih dana svi pjevajmo pjesmu Neka igra nikad ne prestane, a vaš zadatak za danas je pogledati pjesmu Neka igra nikad ne prestane, dat like na kanalu Dječje televizije za pjesmu Neka igra nikad ne prestane, jer upravo je to način kako ćete dati svoj glas za Zagrepčanke i dečke i ono najbitnije, za igru, jer igra nikada ne smije prestati. Danas, nakon ovog videa, samo se igrajte, apsolutno škola na trećem, to uvijek podržavam, škola i zadaća na prvom mjestu, ali onda i igra, jer djeca moramo ostati cijeli život. Znači, pogledati ovaj video, pogledati spot na kanalu Dječje televizije pjesma Neka igra nikad ne prestane i kao treće dati like za našu pjesmu Neka igra nikad ne prestane. A sada kad smo sve to riješili, kad smo se lajkali i iskazali si puno ljubavi, jer ovaj svijet treba mnogo ljubavi, e onda možemo ići na našu online probu i pjevati i plesati i igrati se i zabavljati se, jer što nam preostaje? Moramo biti sretni. Pa krenimo! Ekipa, trebam vašu malu pomoć. Hoćemo li ovu pozadinu? Ne. Ovu? Ova je sjajna. Ne. Onda, ova? Oh, to je ta. Hvala. Stvarno mi fali ono naše plesanje. Znate kako vam izlazimo s probe? Ovako. Nikad neću zaboraviti kad je jedan tata nakon probe došao i rekao: moj sin ovako ni nakon sporta, ni nakon nogometa ne izađe mokar kao s vaše probe zbora. I zbilja, Zagrepčanke i dečki nakon 45 minuta svoje probe izlaze mokri, cijede se. Jer ja uvijek kažem, nije dovoljno samo pjevati, bitno je i plesati i te dvije radnje zajedno. Moraš imati tako fantastičnu, brutalnu kondiciju da se to izdrži, a bez toga nema nikakve scene, jer to je tako usko povezano, te dvije stvari, pjevanje i ples, jedno bez drugog ne ide. Ne možeš stajati ovako i pjevat još je ljubav tu, evo već plešem, još je ljubav tu, ili na nebu dvije male zvijezdice, ili pjevam djeci cijelog svijeta. To zaboravi, znači mora biti pjevam djeci cijelog svijeta. E, kad imaš to, kad imaš čagicu na uvodima, malo skakanja, nešto, onda si ti pravi izvođač. Ajmo biti danas svi pravi izvođači, idemo čaga! Ok, ako smo stali, vidite svi moje noge, dobro. Kaže, desna, ja radim ogledalu, pa pazi sad. Ide, radi desna noga. 1, 2, 3, 4, druga strana, 1, 2, 3, 4, znači takni makni, takni pod i skoči, 1, 2, 3, 4, druga strana, 3, 4. Ok, nakon toga okreneš se prema partneru, partnerici i napraviš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pa ponovo radi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ovdje u ovom dijelu moraš otići jako u čučanje. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pa to kaže, igrajmo se, igrajmo, kroz igru znanje zagrlimo. 7, 8, 3, igrajmo se, igrajmo, kroz igru život otkrijmo. Neka, sad ide sa skokićem, igra nikad ne prestane. Znači ideš skok, pljesak, skok, pljesak. Sad ruki dugore, skok, pljesak, skok, pljesak. Hoćemo to znati. Kaže, neka igra nikad ne prestane. Ok, idemo od refrena. Skačeš u desnu stranu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ruke rade 1, 2, 3, 4 i radiš oko sebe. 5, 6, 7,
8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, oko sebe, 7 i... Kad pjevaš, kažeš, neka igra nikad ne prestane, oh, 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 oh. Radost života u duši nek ostane. Hodeš naprijed. Oh, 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 oh. 2, 3, 4, nazad. Neka igra nikad ne prestane, oh, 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 oh. Radost života u duši nek ostane, oh, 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 oh. 2, 3, 4, nazad. I ponovimo sve. Radi desna noga. I 1, 2, 3, 4, hop. 2, 3, 4, napred. 2, 3, 4, strana. I 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ako smo sad sve izbrojali, idemo probati s glazbom da vidimo znamo li funkcionira li to ili se vraćamo na ponovno brojanje. Ćao ekipa, došli na video. Ćao ekipa, došli na video. Danas snima novi video. Danas snima novi video. Na pjesmu neka igra nikad ne prestane! Stigla mi je i mala Lana. Jesi ti mala Lana? Ne, Laura. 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 Daj ajde. Uglavnom, hoćeš odplesati jednom sa mnom? Da. Je li to koreografija za neka igra nikad ne prestane? Da. Param pa pam pam param pam pam param pam. Igraj, mo
današnja doza sreće.